Drago mi je da mogu obavijestiti sve hrvatske građane da smo konačno počeli s prikupljanjem potpisa za ovaj presudni referendum za Hrvatsku o uzimanju ovlasti stožera, vraćanju demokracije i ukidanju protuzakonitih COVID potvrda. U rekordno kratkom roku uspjeli smo okupiti volontere, organizirati veliki broj mjesta za prikupljanje potpisa po cijeloj Hrvatskoj, a dragi građani Republike Hrvatske, sada je sve na vama. Vrijeme je da konačno počnemo odlučivati demokratskim metodama. Zato mi ovdje zajedno kažemo, dosta je stožerokracije, vrijeme je da se ključnim odlukama koje se tiču ovog izvanrednog stanja pandemije vrati volja hrvatskog naroda i vrati demokracija. I hrvatski narod će ovim referendumom pokazati da ima pravo sudjelovati odlukama koje se tiču zdravlja i slobode svakog građanina u Republici Hrvatskoj. Ja sam presretan na preko 1200 potpisnih mjesta na svakom trgu u Republici Hrvatskoj, u svakom gradu, pa rekao bih i u selu, smo pronašli, organizirali i postavili volontere. Ustavni sud je već dao za pravo, dakle, ovoj vladi da može koristiti Ustav kao nekakav a la carte meni birati koji će članak 16 ili 17. Mi želimo da se odlučuje visokim konsenzusom u Hrvatskom saboru, da je sve protuustavno, da je sve protuzakonito, onda vas, dragi ljudi, ne bi terorizirali. Oni vas teroriziraju i danas, ne možete na svoja radna mjesta, ne možete u knjižnice gdje bi bilo dobro da nas je više, ali možete u kockarnice, možete u shopping centre. Dakle, pozivam sve građane da ne nasjedaju na te spinove. Isto tako, dobili smo i poruke koje se šalju iz središnjice HDZ-a gdje se prijeti ljudima da će možda izgubiti posao, da će nastradati ako potpišu za ovaj referendum. Ja pozivam hrvatske građane da se ohrabre, jer ako se sada povučemo, oni neće stati i ta represija će još više jačati. Za prikupljat ćemo i dva tjedna. Dakle, iduća dva tjedna su ključni. Svi već dobro znamo taj referen. Iduća dva tjedna su ključni.